Sukladno tome, naravno, radi se i o daleko najskupljem tenku kojeg vam Njemačka može prodati. Procjena cijene, jer mi nismo dobili još službeno od ministarstva gotovo ništa otvoreno, ali procjena cijene stručnjaka je da se radi o cijeni od 25 do 30 milijuna eura po jednom tenku. Istodobno, htjela bih vam reći da takvih tenkova nema u dugoročnom planu razvoja oružanih snaga Republike Hrvatske, što je naš strateški dokument prema kojem obnavljamo našu vojnu opremu i vojsku. Ovaj kojeg sad imamo vrijedio je od 2015. do kraja 2024. i u tom planu desetogodišnjem nema. Novi plan, pitate se, koji bi trebao bi početi važiti od 1.1.2025. ne postoji. Dakle, nije u javnoj raspravi, ne postoji, nema najave. Dakle, od 1.1. mi nemamo dugoročni plan razvoja. To govorim zato što sve ozbiljne države vojnu opremu nabavljaju prema višegodišnjim planovima, vodeći se, temeljeći se na strateškim dokumentima koji su usvojeni na širim tijelu. A ne, evo nas, kupit ćemo koliko ima 50 tenkova. Nažalost, i ovaj potez najave pokazuje da se u Hrvatskoj, kao i u mnogim drugim područjima, i kupovanje vojne opreme provodi stihijski, provodi se neplanski i provodi se nerazborito. Primjerice, ovi super skupi tenkovi od 25 do 30 milijuna eura po komadu teže oko 65 tona. Dakle, radi se o izrazito teškoj vojnoj opremi za koju će, sasvim je izvjesno, biti potrebna dodatna nemala ulaganja u infrastrukturu da bi oni uopće bili funkcionalni. Ako vam se zaglavi u blatu, da ga neko može povući van, ne? Ili, primjerice, stručnjaci upozoravaju da je dio naše cestovne infrastrukture prilagođen za do 50 tona. Dakle, morat ćemo podebljavati da bi ovaj od 65 tona uopće mogao proći. Dio stručnjaka isto tako jasno upozorava, a to i vidimo sami iz izvještaja, da su tenkovi danas, ovi novi sukobi to pokazuju, postali potrošna roba. I da vam i sada najbolje tenkove u Ukrajini unište dronovi koji vrede 1000 dolara, par dronova i ode 25 do 30 milijuna eura. Dakle, upozoravam da se u lošem danu na ukrajinskom ratištu u jednom danu izgubi i po 50 tenkova. U 24 sata. O takvoj potrošnosti mi pričam. Da li smo, recimo, mogli pričekati da vidimo industrija se intenzivno bavi time da nađe rješenje za dronove? To je trenutno najveći problem. Pa vidjeti da li postoji to rješenje, kakvo je ono i koliko će ta prilagodba dodatno koštati. Prije nego što odlučimo spiskati više od milijardu eura na nove tenkove. Dakle, želim istaknuti, jer mi je to jako važno, ulaganja u vojsku, apsolutno da, ali strateška, isplanirana, promišljena i primjerena našem širem društvenom kontekstu. To kažem zato što mislim da je većini građana, pa i meni samoj, 25 milijuna eura potpuno apstraktan pojam za kojeg nam je teško procijeniti šta znači. Dakle, jedan tenk, donja granica cijene po procjenama, ja ću vam reći šta to znači. Jedan tenk, 80 uređaja za magnetsku rezonancu, jedan tenk, 5 vrtića, jedan tenk, 230 novih stanova, jedan tenk, 100 gotovih specijalizanata iz dječje i adolescentne psihijatrije. Imamo ih sve skupa 55 doktora, 50.000 djece. Dakle, jedan tenk. Jedan tenk, topli obrok za polovicu svih srednjoškolaca kroz godinu dana. Jedan. Mi ih kupujemo 50. Svih 50, primjerice, vrijedi više od 10.000 potpuno novo izgrađenih stanova za mlade obitelji u Hrvatskoj. Ističem to zato što se mi, kao dio Europe, a i Europa cijela, nalazimo usred nekoliko krize. Nalazimo se usred klimatske krize, nalazimo se usred demografske krize, koja je potaknuta starenjem stanovništva. U Hrvatskoj je ona još izražajnija radi velikog odseljavanja mladog stanovništva i nalazimo se usred prijeteće ratne krize. Proračuni država, pa i puno skupljih, biti će pod strašnim pritiscima koju od tih kriza rješavati.
I odgovorna vlast mora vrlo razborito odvagnuti prioritete u koji se dio koliko ulaže. Da li nam je važno da omogućimo našim građanima osnove za normalan život ili biramo ratni put? Mi vidimo da se vlada odlučila za ratni put i da koristi osjećaj ugroze i straha od vanjskog neprijatelja za ovako neplansko trošenje ogromnih proračunskih sredstava. Moj je dojam da se ganja 2% BDP-a bez da se uopće razmišlja šta znači i u šta ulažemo tih 2%. Pa ne trčimo do tog cilja da onda kažemo da smo pobjedili. Pa nismo pobjedili ako smo u međuvremenu potrošili ogromne novce na neku opremu koja je pitanje koliko će biti potrebna i funkcionalna. Dakle, bojim se da ako ćemo tako nastaviti ulagati, mogli bi se mi dovesti bome u situaciju da ako će, ne daj Bože, trebati ti tenkovi, neće imati tko njima upravljati. Jer u međuvremenu ovdje će biti takvi životni uvjeti da će svi lagano otići pa će ostati samo za ugasiti svjetlo.